Ivana, sjedi, Ivana. Evo, malo ćemo se evo, ja imam čast da budem prvi. I veliko zadovoljstvo. Tam, malo ovako, na brzinu čestite. Sada predložim da se ostanemo i da pređemo na celovitu. Prvo ću vam se obratiti predsjednik Domovinskog pokreta, gospodin Ivan Penava. Gospodin Penava, izvolite. Još jednom, dobar dan svima. Zahvaljujem se na dolasku na ovu tiskovnu konferenciju. Gdje smo, kako ste i dobili obavijesti i pozivu, upravo potpisali koalicijski sporazum sa partnerima, dakle Domovinskog pokreta, sa našim partnerima od Prava i pravde, Nezavisni blok za Hrvatsku, Zelene liste, odnosno platforme DHSS-a, nezavisnih čitavog niza i nezavisnih pojedinaca koji danas nisu sa nama ovdje, gdje moram spomenuti Predraga Mišića u 9. izbornoj jedinici i gospodina Gorana Kajkića u 5. izbornoj jedinici. Ovdje smo danas potpisali upravo ove sporazume kako bi pred hrvatsku javnost izašli jaki kao što jesmo, kao što ste mogli vidjeti i na našim skupovima i u organizaciji Stranke Pravo i pravda, ali i poglavito ovom zadnjem subotnjem u organizaciji Domovinskog pokreta, s jednom vrlo jasnom mišlju, a to je da hrvatskom narodu, hrvatskim biračima donesemo po prvi puta jednu istinski hrvatsku vladu u koju i u kojoj neće biti mjesta za prepirke i za narativ sukoba dva brda, jer eto, nitko drugi u Hrvatskoj ne zna voditi politiku i ne zna skrbiti za interese hrvatske države, nego se sve svodi na sukob Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića. Tako da sam siguran, primjerice sa Pravom i pravdom, gospodinom Kolakušićem, kojima spaja dosta politika koju hrvatski građani željno očekuju, a to je zaštita naše sigurnosti i iz aspekta ilegalnih migracija, gdje proglašavam ponovno nultu stopu tolerancije za ilegalne migrante i migracije, jednako tako za zaštitu hrvatske poljoprivrede, za borbu protiv globalističke priče oko COVID-a i proglašavanja globalnih pandemija, odnosno lišavanja dodatno našeg suvereniteta na način da Svjetska zdravstvena organizacija treba dobiti tu moć da za sve države koje su joj članice zapravo proglašava globalnu pandemiju i sve drugo što ona vuče za sobom. Znači, jednostavno, trudit ćemo se sa svim drugim partnerima vratiti Hrvatsku tamo gdje joj je mjesto, a to je da pripada hrvatskom narodu i hrvatskim građanima, da u ovoj lijepoj državi upravo taj narod, naš narod i naši građani imaju sve mogućnosti za kvalitetan, zdrav život od naših umirovljenika do naših najmlađih sugrađana, jednako tako mladih obitelji i zapravo sve suprotno onome što smo gledali sve ove godine kako su se izmjenjivale vlasti u kontekstu vladavine plave i pod navodnicima plave i pod navodnicima crvene Hrvatske. Mi smo sada oni bez kojih se sljedeća vlast u Republici Hrvatskoj neće moći složiti. Mi smo spremni na sudjelovanje vlasti, za razliku od brojnih oporbenih stranaka kojima je jedini cilj biti na nekom sigurnom mjestu u oporbi, lupetati da su oni protiv HDZ-a, da su protiv SDP-a i umjesto sada da su danas s nama ovdje i da budemo druga najjača snaga u Republici Hrvatskoj, oni opet idu sami, žele da se rasprše glasovi, da ti glasovi odu ne samo u vjetar, jer zbog Donta oni ne odlaze u vjetar, oni odlaze HDZ-u. Samostalan izlazak na izbore za Hrvatski sabor znači pružanje ruke i spasa HDZ-u. Ja im to nikada neću oprostiti.
A nadam se da im to ni građani neće oprostiti. I da će ih kazniti zbog toga već na ovim izborima. Sada postoji globalizam i suverenizam. Stara podjela bi značila lijevo 30%, HDZ 30%, suverenisti 30%. A kako glasi ona stvarna podjela? Globalisti 60%, suverenizam 30%. Molim sve one koji imaju malo zrna soli u glavi da glasaju za nas i da ne rasipaju glas. Briga za hrvatsko selo, očuvanje našeg prostora, zaštita okoliša ali čuvanje hrvatskih granica je nešto što je nama jedan od prioriteta, nešto što bi Stjepan Radić i nastavak bi bio Radićeve politike da je on danas ovdje i da se njegova ideja može provoditi, a to sigurno može provoditi Domovinski pokret sa svim svojim partnerima. Slogan Ustani, ostani je sigurno onaj koji tiče se hrvatskog sela, praznog slavonskog sela, podravskog, zagorskog, gdje ljudi odlaze, gdje su na to prazna sela i sigurno jedan od prioriteta naše politike je da tu vratimo život, da vratimo hrvatske proizvode na police u naše dućane, a i da vratimo ljude da žive u našoj lijepoj i prekrasnoj Republici Hrvatskoj. I samo kratko, jedni imaju treću republiku, jedni imaju samo Europsku uniju, a mi imamo jednu jedinu Republiku Hrvatsku u kojoj živimo i to nam je želja da tu ostane što više ljudi živjeti. Vjerujem Boga i sljedeća sloga. Političko-stranačka suradnja začeta je na prošlim parlamentarnim izborima, potvrđena na lokalnim izborima, posebice u gradu Zagrebu, dakle to je više od političko-stranačke suradnje. Ona je plodonosno trajala tijekom cijeloga saziva Hrvatskog sabora. Moji i naši sugovornici, partneri poslali su ključne poruke, artikulirat ćemo ih u kampanji. Cilj svakog političkog djelovanja je preuzimanje odgovornosti. Mi smo spremni preuzeti državno nacionalnu odgovornost. Hvala. Mi smo Dream Team, znači mi smo hrvatsko zajedništvo. Ova politička borba neće se svoditi na jednoj utakmici. Ovo će biti dugačko prvenstvo u kojem ćemo mi biti šampioni. Hvala. Hvala. Nastala primarno iz Udruge nezavisnih gradonačelnika i načelnika. U Koprivničko-križevačkoj županiji držimo 2 od 3 grada, nekoliko općina i jasno artikuliramo naše politike gdje su nam građani i interesi lokalne zajednice na prvom mjestu. O jedan trenutak kada vidimo da se u Hrvatskoj provode politike kojima upravo fali suverenizma, fali hrvatskog interesa. Naša suradnja s Domovinskim pokretom i sa ostalim partnerima zapravo je odgovor na trenutak koji kaže da i u hrvatskim politikama i u hrvatskoj vlasti fali, nedostaje hrvatskog interesa. Dakle, prvo što možda sam trebao i odmah reći, ali evo, gospodin Kasanbegović me podsjetio, a se vraćam u kontekst i prošlih izbora. Činjenice radi, objavljivalo se protekle 4 godine svašta gdje se pokušavalo Domovinski pokret prikazati ovakvim i onakvim, znači činjenično se vratimo u period 20. Domovinski pokret je unatoč procjenama, kad su ga omalovažavali, sputavali na sve moguće načine, osvojio 16 saborskih mjesta i bio treća snaga u državi. Kad su se gledali gostovanja i projekcije, bili smo tamo negdje u prvih 5. To je jedna stvar. Druga stvar, od tih 16 mjesta, 8 je bilo, to je tako bila sastavljena široko platforma na tragu zajedništva, da je od tih 16 samo 8 saborskih mandata pripadalo Domovinskom pokretu, a druga polovica, dakle 8, svima drugima. Nažalost, neki to su cijenili kako su cijenili i otišli su u zagrljaj koje kome. Međutim, evo, poput gospodina Hasanbegovića, gospodina Matića, sa njihovim strankama i platformama, ipak smo pokazali da nismo niti nenormalni kako su nas mnogi prikazivali, niti goropadni, ni samo dopadni, nego da pače da smo u stanju podržati kvalitetne, dobre odnose kroz cijeli mandat. I nažalost, to govori i pokazuju prilog onome da ipak je problem zajedništva ležao i leži u nekom drugom, a ne u Domovinskom pokretu. Dakle, da ćemo biti treća snaga minimalno u državi, u određenim krajevima i bolje od toga. Apsolutno, kako sam i rekao u obraćanju, ono što hrvatski narod, što hrvatski građani dobivaju s nama,
dobijaju po prvi put jednu autentičnu hrvatsku nacionalnu priču koja će biti u vladi. Dakle, onaj tko je u stanju podržati naš plan i program, da sad ne zvučim izlizano poput nekih, svjesni smo da koalicija zahtjeva kompromise, ali onda ćemo gledati, hajmo reći, postotak realizacije tog programa i tih interesa, jer doista smo ovdje prvenstveno radi realizacije našeg programa, a preko tog programa vjerujem da realiziramo interese hrvatskog naroda i hrvatskih građana. Pa suverenist nije nijedan. Čemu mi pričamo? Kakvi suverenisti? Suverenisti su ovdje. Tamo ih nema. Tamo ima malo prepirke, mi to gledamo, zabavlja se. Građani Republike se, Hrvatske se zabavljaju, plješću, ko je bolje koga uvrijedio, ko je neku dosjetku. Pa mi govorimo o ljudima koji su imali preko 13 godina poziciju premijera. Pa onom ko želi promjene, vjerujte, 6 mjeseci. Onom ko nije dovoljno 6 mjeseci, to smo vidjeli, njima nije dovoljno ni 13 godina, ni 20 godina, niti 50 godina. Ako znaš što radiš, pa nećeš smišljati ono što treba napraviti u trenutku kada preuzmeš premijersku funkciju. Pa ti znaš svaki milimetar koji je potrebno napraviti u državi. Koje sve zakone se mora iz kojih država prepisati od slova do slova. Moraš znati kako će štititi državnu granicu. Kako se štiti državna granica. Tu se mi prepucavamo neka vojska, policija. Svako ko ilegalno pređe hrvatsku granicu, hrvatski zakon, ja sam, ide u zatvor. Kakve su to gluposti? Ide se u zatvor, ide novčana kazna. Ako se drugi put vrati... Znate li vi koliko mi mjesta imamo u hrvatskim zatvorima? Pa nama mislite da mi nemamo dovoljno građevinskih potencijala da ne možemo napraviti zatvor za 10-15 tisuća ljudi? Znate li koliko će sljedeći mjesec ljudi dolaziti, ilegalno prelaziti granicu? Znači, izjednačavanje kriminalaca sa izbjeglicama i sa ljudima u potrebi je sramotno, bezobrazno i vulgarno. Svako onaj koji je u potrebi reći će, dobar dan gospodo, ja nemam dokumente na graničnom prijelazu, dogodilo se to i to. A šta je ovo? Znači, hrvatski građani, bilo koji da bude uhvaćen prilikom prelaska državne granice, dobit će kaznu od 700 eura minimalno. 30 dana zatvora. Mogu vas nešto pitati, vi ste se natjecali kao sudac na europskim izborima. Kako gledate na ovu odluku Ustavnog suda da se Milanović kao predsjednik ne može natjecati? Pa znači, postoje Ustav Republike Hrvatske i postoje Zakon Republike Hrvatske. Zakon o izboru zastupnika u Europski parlament jasno broji. Dakle, sudci i tako dalje mogu se kandidirati za... Jel tako? Zastupnika u Europskom parlamentu. Tko to tada u Republici Hrvatskoj nije imao pojma? Predsjednik Vrhovnog suda Đuro Sessa i predsjednik SDP-a Peđa Grbin, odvjetnik. Znači, ti ljudi nisu odvojili 10 sekundi da pročitaju neki zakon. U Google-u pišete može li se sudac kandidira. Pa ispadne ono, nakon 10 sekundi znate da može. Ovaj nastupa Nedjeljom u 2, ovaj nastupa u Dnevniku. Sudac se ne može kandidirati. Znači, pa to su razine neznanja. I kako mi sad možemo govoriti i uspoređivati te iste situacije? Koja je glavna funkcija predsjednika Republike Hrvatske? Očuvanje vlasti. Mi u ovom trenutku nemamo sabora, nemamo vladu. I sad se tu igramo. Kakve su to igre? Što je to? Po meni je to nedopustivo. Je li to problem onda u njihovim predsjednicima? Kome je problem? Ako svaki puta podignu ljestvicu korupcije. Sa svakim novim premijerom. Šta mislim, dođe neki sljedeći? Pa ukrašće nam ovaj mikrofon. Hvala ćemo se, ne znam, dovikivati tamo. Gospodine Penava, kako ćete vi onda spriječiti da ponovo imate neke, evo, kolokvijalno nazvano je žetončića, gospodin Volakušić neće nikako s HDZ-om, što ako se vi s njima dogovorite? Dakle, kako komuniciramo cijelo vrijeme, idemo uzeti ono što nas pripada, ono na što je, zašto je hrvatski narod spreman, što su birači spremni, vjerujem, konstatirali smo da će to biti jako dobro na izborima. Kad ta utakmica završi, obično to bude nedjelja, sad će biti srijeda, sjest ćemo i vidjeti kakve su opcije, kao što je i govorio i Mislav,
vidjeti koliko smo teški na toj vagi, koliko su teški drugi i koje opcije su tu relevantne. Donosimo, budući da, kako su i prethodnici, partneri svi komunicirali, nismo ovdje zbog svojih taština, zbog svojih imena, prezimena, nego zbog prvenstveno realizacije i rješavanja ključnih hrvatskih problema, problema hrvatskih građana, hrvatskog naroda i tako dalje. Hvala ljudi!